Kobna greška na farmi, ona ovo nikako nije smjela da uradi, umalo zapalila celo imanje. Svi prestravljeni, voditeljka odmah reagovala. Učesnik farme, Kristijan Golubović je večeras oslučio da će njegove sluge biti Veselin Radonjić i Aleksandra Stanišić, a njegovu odluku prokomentarisala je nekolicina farmira. Imaš vremena da vidiš, Nataša ili Aleksandra, rekla je Milica Kon. Uplašena sam, ne znam čega se plašim. Ne plašim se ispadanja, nego zadataka, svega. Treba opet da pročitam pismo šta treba da se radi i da li ćemo stići na vreme, rekla je Aleksandra. Ja samo da pitam Kiki, odakle joj ideja da puši pored slami. Pitala je Milica kon. Ne znam, skroz sam zaboravila, rekla je Kiki. Budite oprezni, je dodala je voditeljka vi ste sada prve sluge, a za sada treba da spakujete sve svoje stvari i da se preselite u štalu, rekla je Milica Kon. Treba da se šlihtate gazdi sada, rekla je Jelena Golubović.